I meni je žao što on to nije učinio tada, prije 6 mjeseci, kada je odlučio ne podržati proračun. Pa onda danas govoriti o milionskim štetama koje su nastale u ovaj grad. Doista, evo, moram se i ja, a nadam se da ćete se vi isto tako zapitati koliko je to još bilo odluka koje se u ovoj skupštini nisu mogli donijeti zato što gradska uprava na čelu sa gradonačelnikom Milanom Bandićem zapravo nije imala pomoć u realizaciji novih projekata. Ipak mi se nekako čini da je to bilo jedno turbulentno vrijeme. Domovinska koalicija, koja je član i HSLS gospodina Kosora, tada je pregovarao sa Mostom. Rezultati tih pregovara bili su dosta neizvjesni, nije se znalo kako će Most na kraju prevagnuti na koju stranu, hoće li koalirati sa SDP-om, hoće li koalirati sa Domovinskom koalicijom ili će jedni drugi slomiti da idu svi zajedno. Znamo kako se to dogodilo. Kolega Kosor je ipak malo pričekao da vidi kako će se razviti situacija. Kada se situacija razvila povoljno, on je kao jedan iskusni nacionalni političar lijepo zamrznuo, odnosno svoj profesionalni status ovdje, postao volonter i nastavio se baviti nacionalnom politikom i to je postao red.